U Gorski kotar u Delnice preselio se bračni par koji je odlučio obogatiti kulturnu ponudu ovog mjesta. Oboje školovani u Italiji za operne pjevače, proputovali su svijet i obiteljski život započeli u planinama. Ja sam rođena Mrkopaljka, moji roditelji žive u Mrkoplju i to je jedan prekrasan osjećaj odrasti u tako lijepoj sredini, zdravoj sredini, uvijek smo se igrali, bilo je uvijek puno djece, jedna jako zdrava sredina, uvijek puna pjesme, puna veselja, igre. Ja sam rođen u Rijeci, inače živio sam, kad sam se rodio u Matuljima, kraj iznad Opatije, nekako mi je cijeli život bio vezan za taj Kvarner. Doduše, kad sam upoznao Goranku, ona me uputila, pošto sam tenor kao pjevač, da bi bilo možda poželjno da se uči pjevanje. Svoj entuzijazam i projekte koje su započeli na Kvarneru, poput opere na Brodu i operne večeri, žele prenijeti u Gorski kotar. Naša udruga Dijamant Klasika, koja je lani osnovana, koja promiče opernu glazbu i klasičnu glazbu, ali i druge vidove glazbe, ali naglasak je uvijek na klasičnu glazbu, je pokušala pokrenuti medij i televizija Gorski kotar, koja jednostavno radi financija trenutno stoji u mirovanju, ali neki način želi promovirati taj kulturni segment, znači ne samo ljepote koje Gorski kotar ima pregršt, nego jednostavno i taj nekakav kulturni moment koji bi trebao zaživiti. Taj kulturni dio je uvijek bio zanemaren u Gorskom kotaru. Uvijek su išli, recimo kazalište ne postoji u Gorskom kotaru, mora se ići ili u Rijeku ili u Zagreb da bi se pogledala jedna kvalitetna predstava. Zato mi želimo da se kultura u Gorskom kotaru malo izdigne na jednu višu razinu. Njihov prvi projekt uz televiziju Gorski kotar je i snimanje spota Ode radosti u povodu ulaska Hrvatske u Europsku uniju. Željeli su udružiti kulturno-umjetnička društva u jedan projekt. Sve koji se bave kulturom muči isti problem. Za snijeg inače je predviđeno 900.000 kuna, međutim ove godine trošak čišćenja i cijele te zimske službe bio je 2,5 milijuna kuna i zbog toga je došlo do problema u proračunu. Naše udruge do sada su bile financirane, iako to mi financiramo sve kroz javne potrebe, oko 1.800.000 kuna, međutim došlo je do smanjenja od 20% za njihovi redoviti rad. Mi imamo jako puno turističkih ljepota i prirodnih ljepota, zaštićenih područja, međutim turistima je potrebno pružiti nekakav program kada dolaze na nekakvu lokaciju. Zbog toga je važno da se podržavaju svi projekti kao što je bilo i snimanje Ode radosti vezano za ulazak u Europsku uniju. U Europskoj uniji da bi se ostvarilo uspješnu turističku ponudu i napredak lokalne zajednice, snijeg ne smije biti zapreka, već prednost. Primamljiv, bogat kulturni život i zimi i ljeti je ovom zanimljivom bračnom paru cilj i može biti samo poticaj svim Goraninama.